Bio je to doček dostojan šampiona, jer to su od prošlog tjedna učenici 3. B razreda Donjogradske škole Jagoda Truhelka. I to nakon 27 godina, koliko traju sportske igre mladih. S velikog međunarodnog natjecanja u Graničaru vratili su se sa zlatnim medaljama. Popularni leptirići, premda još poprilično umorni od natjecanja, nisu propustili prvi dan škole i veliku proslavu. Igram 2 godine Graničar, a prva utakmica je bila jako lagana, a druga nije bila toliko lagana, ali smo pobjedili. Sportske igre mladih, aj nam opiši kako je izgledalo, vi ste šampioni međunarodnih sportskih igara mladih. Malo nam opiši kako je to tamo bilo sve. Bilo je jako lijepo, super nam je, igrali smo Graničar, vježbali i tako. I moram se zahvaliti svojoj učiteljici koja nas je vodila tamo, naučila Graničar i izdržala se za nas da... Tamo ste osvojili zlato u Splitu, jel? Protiv koga ste igrali i kakva je bila utakmica? Igrali smo protiv Bosne i Srbije. A omiljena učiteljica jako je ponosna na svoje prvake. Ponosna učiteljica svojih leptirića, oni su moji leptirići i svi igraju Graničar. Ali najbolji su išli na natjecanje. To je najveća sportska manifestacija, amaterska, navodno u Europi, koliko ja čitam, jel? Uglavnom ja kako sam počela raditi, sam se počela prijavljivati, jer sva djeca nešto treniraju, ali ta ulična igra, taj Graničar, ja sam ga voljela kao dijete i onda valjda mi je prirasla u srcu. Ljubav prema sportu dovela je mališane do medalje, a bit će ih nesumnjamo još puno i narednih godina. Sada slijedi odmor, a nakon toga ponovno kreću treninzi i borba za odličja na novim natjecanjima.